Podižemo ovu zdravicu u slavu Boga istinoga i svetoga trojstva nebeskoga i u slavu Vladislava kralja što počiva u ovoj zadužbini Mileševki na Hercegovini. Kako pjesma iz naroda kaže, gdje protiče Mileševka voda. I u slavu svih svetaca Božih i molim ih da nas zaštite od svake nevolje i nezgode, da smetu neprijatelje naše, da im ne daju da nas unište i pogaze, a nećemo im ni mi dati. U slavu srpskih junaka istorije naše, u slavu predaka, a u zdravlje potomaka, da nam žive i da nam se množe, slavu da slave i badnjake lože, da čuvaju tradiciju staru, da su vjerni svetome oltaru, da se slažu i da se pomažu, ko upita čiji su da mu kažu. Pravu vjeru učili, starije slušali, svete tajne pričešća i pokajanja kušali. Gospodu se molili i gospoda slavili, da nam skine jaram što su nam ateisti stavili. Skupo smo platili danak u krvi, sada smo posljednji, a bili smo prvi. Bili smo žrtva ateističkog režima, a samo jedan lijek za tu bolest ima. Vratimo se, braćo, crkvi i vjeri, budimo hrišćani, ne budimo zvjeri. Da nas sveto sunce pravoslavno grije, vratimo se, braćo, gdje smo bili prije. Gdje su nas naši ostavili preci, to i mi našoj ostavimo djeci, a djeca naša našim unucima i tako redom dokle nas ima. Zato, braćo, živimo u ljubavi i slozi, a sve počinjimo sa Bože pomozi. Ako budemo pobožni i složni, bit će nam u milosti Bog i niko nam ništa neće moći bez grdna jada svog. Sva braća Srbi, Drine i Save, Zete i Morave, da dobro zapamte, da ne zaborave, da se jedan put zanavijek slože, samo to iz ovog pakla izbaviti nas može. Jednog gnijezdo moramo sviti, ako se ne složimo neće nas biti. Sveta je ona poslovica stara, ko ne prizna brata za brata, priznaće tuđina za gospodara. Vjera je duševna hrana, a nada radost i divota, ko to dvoje ne spozna, taj nema života. A svaka vjera vrije koju nada krije, sakata je duša gdje to dvoje nije. Jer otkad je Hrista i otkad sunce grije, crkva i vjera izdala nas nije, a mnogi od nas mi njih jesmo i zato smo gdje smo. Srbine, brate, dragi i mili, da sluša smo crkvu gdje bi danas bili, ne bi nas pregazila ateistička kuga ni jad, dokle bi stigli, a gdje smo sad. Da ne bi onih ateista koji razviše brozovo krilo, koliko nas danas ima, još bi nas više bilo. Imali bi ljudsku mjeru, tvorili bi svoju vjeru, kako nam nalaže raj, gdje bi nam bio kraj. Ali što je bilo, bilo je, život dalje teče, a vazda je starije jutro nego veče. Ako želimo opstati, moramo putem sloge ići, kasnimo mnogo, ali ćemo stići, vjera i nada snage će nas moći, a Bog je milosti, bit će u pomoći. I ako budemo Boga ljubili, sve ćemo stići što smo izgubili. Srbine, brate, što te god u životu snađe, nek ti se vjera i molitva nađe, ne padaj u očaj, ne spotiči nogu, živi u nadi i moli se Bogu, to nikad ne zaboravi, to moraš znati, a Bog je milostiv i Bog će dati. Jer milost Božija je velika, a Srbin je tvrđi od čelika. Srbin je budan i kad spava, vjera i nada snagu mu dava. Od osvajača nikad nije streko, junački je čeko i svima je reko, kako Srbin za krst časni za svoju vjeru mre, dok u njemu zadnja kap krvi vre. 20 vijekova pritisci ne jenjaju, vremena i ljudi se mijenjaju, a moja sveta vjera nikad se ne mijenja. Tvrđa je od stijenja, posle svakog stradanja veća su joj nadanja, a posle svakog osvajačkog mača sve je čvršća i jača. A doći će vrijeme i Srbima da svane, u ponoć sunce ne može da grane. Ne može snage smoći u gluvoj noći, al kad pukne zora svanuti mora. Zato, Srbine, brate, nikad ne očajavaj, živi u vjeri i nadi, a pravo misli i radi, budi dostojan imena svog, srešće te sreća, milostiv je Bog. I šta ćemo dalje, da nam Bog da dobro zdravlje, moram izostaviti neku da i drugi ljudi reknu,
a sve u slavu Hrista i časnoga krsta, krstitelja Jovana i rijeke Jordana, s njihova stabla mi smo grana. I zdravi ste mi, draga braćo moja, od lijepe visoke slave Božije, desno i lijevo, sve vam bilo svetno i lijepo i milijem Bogom blagosloveno. Živeli!